naš gost, gospodin Boris Rašeta, ali putem Skype-a se uključujemo. Dobro jutro, dobar dan, gospodine Borise. Dobro jutro, hvala da ste nam pozvali. Borise, gdje smo te našli u Lici? Našli ste me u Donjem Lapcu, pored koja se zove Obljaj. To je isti naziv kao što je rodno mjesto Gavrila Principa. Postoje tri, jedno je pored Gline, drugo je pored Grahova i treće je ovdje pored Donjeg Lapca. Evo, čitali smo tvoju knjigu, zagrebačko izdanje, Tito, poverljivo i osobno. Sad se pojavilo i beogradsko izdanje u 2 toma. O Titu se pojavilo ko zna koliko knjiga. Neke novine objavljuju feljtone. Očigledno da je tvoja verzija Titovog života najuzbudljivija. Nisi se bavio toliko istorijom, nego lično Tito i personalno kakav je bio. Ovo je rezultat 15 godina tvojih istraživanja. Pisao si i ranije knjige o mnogim zagonetnim likovima iz komunističke i partizanske revolucije. Jesam. Prije sam objavio 2 manje knjige o Titu. Puno ljudi me pitalo prije nego što je knjiga izašla čemu još jedna knjiga. O Titu postoji cijela planina radova, doktorata, romansiranih biografija, hagiografija, demonizacija. Mene zapravo nije zanimala politička povijest Josipa Broza, iako je ona neodvojiva od njegove ličnosti, jer ako je Tito bilo šta, on je prije svega politika. Mene je zanimalo kako je on kroz cijeli taj život koji je bio strahovito tegoban i pun iskušenja. Pa ste, gledajte taj timeline života Josipa Broza. To vam je Prvi svjetski rat. To je španjolska groznica od koje je umrla njegova majka, koja je bila 100 puta gora od današnjeg COVID-a. To je robija u Lepoglavi. To je Drugi svjetski rat. Tu je 3 djece kojemu je umrlo do njegove 29. godine života. Tu je Drugi svjetski rat, dakle, u kojemu samo na Sutjesci Njemci pobiju 8.000 ljudi i na njega šalju vojsku jedva malo manju od one koje je Putin poslao na Ukrajinu, koja je za njega veća od Francuske. I tek izađe iz tog rata, on je opet spreman ratovati s Italijanima zbog Trsta, spreman je ratovati sa Žukovom, kojeg je Stalin poslao 1952. da stavi 12 divizija na istočne granice Jugoslavije kako bi ga likvidirao. I on cijeli taj život, kako je rekao Vladi Dedijer u svojoj prvoj biografiji koja je izašla u Life-u, kaže, živio radosno. A njemu je 53. život tek počeo. I mene je zanimalo koja je psihologija i koji je karakter bio u stanju izneti jedan tako težak život i živjeti ga radosno. Gdje god mi vidimo Josipa Broza, u Africi gdje pleše sa lokalnim urođenicima, u Drvaru, u Njujorku, na glavnoj skupštini UN, mi vidimo jednog radosnog, nasmišenog čovjeka u bijelom odijelu koji zrači neviđenim optimizmom. Žarko Petan, slovenski dramaturg, koji je bio jedna vrsta žrtve Titovog sistema, napisao knjigu Veseli diktator. Diktatori obično nisu veseli. I mene je zanimala tajna Titove psihologije. Kako je uspio prebroditi cijeli taj život, a nije imao ni visoki tlak, kao što kaže Miroslav Krleža, i kako je došao do 88. godine iz jednog kaljavog zagorskog sela i napravio možda najveću karijeru 20. stoljeća. To su bile teme koje su me motivirale na ovu veliku knjigu. Evo, u Zagrebu su otvoreni arhivi tajnih službi, UDBE, u Sloveniji također. Jesi otkrio neke dokumente kojih nema ni u Moskvi, ni u Vašingtonu, ni u Londonu? Mene nije zanimala arhivska komponenta Titove ličnosti. Mladi povjesničar Stefan Gužvica, do kojeg jako držim i koji je izrazito marljiv i prilježan i skrupulozan istraživač, mi je poslao neke dokumente iz moskovskih arhiva koje se odnose na Pavla Bastajića i na njegove dane u Parizu, i to je jednim dijelom uvršteno u ovu knjigu. Ali, kažem, više od zabilješki tajnih službi me je zapravo zanimala rekonstrukcija Titovog karaktera. Ono što se ja uložio veliki dio vremena i rada je bilo proučavanje cijelog niza svjedočenja koja prije nisu bila dostupna. Herta Haas, Titova supruga, majka Miše Broza, je, dakle, Mirani Šuvar, ženi pokojnog Stipe Šuvara, dala 18 sati iskaza za seriju koju je Mira Šuvar radila sa Lordom Zafranovićem, I ti su iskaze strahovito dragoceni jer daju potpuno novo svjetlo na Titovu psihologiju. Dakle, ona pokazuje kako je Tito prije rata uzgajao svinju u podsredi sa slovenske strane granice sa Hrvatskom, kako je bio izrazito sklon obiteljskom životu, ali ga je ta misija politička odvlačila. Herta je bila mis Banja Luke, dobila je porculanski komplet za kavu kao nagradu. Svjedočenja Herte Haas su mi bila jako važna. Jovanka je davala nekoliko biografskih velikih intervjua, objavljena je jedna knjiga njenih ispovedi, za koju mislim da je autentična. Onda su tu bile ispovedi Slavke Rankovića, Dobrice Ćosića. Otkriveni su neki dokumenti u Hrvatskoj koji su bili jako zanimljivi i koji su zapravo pomogli da se rekonstruira ta misteriozna psihologija. Puno kolega, Denis Kuljiš i William Klinger u Hrvatskoj, neki brojni ljudi u Srbiji, su zapravo Tita objašnjavali kao produkt tajnih službi, posebno ruskih. Uloga tajnih službi je Pero Simić. Uloga tajnih službi je u Titovom životu i karijeri sigurno bila jako važna. Ali ja mislim da je presudna bila psihologija, ličnost. Dakle, kad Tito ode 1941. u Šumadiju i diže ustanak i nađe se u jednoj kavani sa Bijašom Rajterom i Veselinkom Malinskom i jednim pravoslavnim popom, kad se nađe opkoljen četnicima, onda mu tamo nikakva ruska služba, ni GRU, ni NKVD ne mogu pomoći. Pomaže samo njegova ledena riblja krv, njegova staloženost, inteligencija i gibkost. Ja sam zapravo stavljao Tita, odnosno ispitivao sam ono što Karl Jaspers zove granične situacije. Kako se čovjek snalazi u situaciji kad mu je u pitanju život, kad mora izdati ljude, kad mora pisati karakteristike, kad mora donositi velike i teške odluke. I iz stotina svjedočanstava njegovih najbližih suradnika sam zapravo napravio rekonstrukciju toga. To je zapravo jedan psihološki portret. Ali, Borise, mi imamo svjedočanstvo da je Tito u Drvaru obukao mašalsku uniformu, da je htio da se preda Nemcima, da su Sreten Žujović i Ranković uperili mu pištolj u čelo da se ne preda, da je posle poraza Užičke republike podnosio ostavke. Ima jedan paralelni život gdje on pada u depresiju, gdje misli da je njegova misija završena. Ja sam u tih 88 godina života našao tri situacije u kojima je Tito klonuo, gdje se bio predao. Dakle, to je bilo 1938. kad je htio, prema njegovom iskazu, otići u španjolski građanski rat zbog toga što je situacija u Jugoslavenskoj partiji bila neizdrživa. Tamo su svi jedni druge denuncirali, klevetali, pisali su strašne karakteristike, među kojima su njegove bile jedne od blažih. Druga situacija u kojoj je bio klonuo je bila, dakle, nakon Užica, kad su mu Njemci doslovce samljali cijeli niz boraca njegovom krivnjom koju je kasnije prebacio na Koču Popovića. Tito je tad stvarno, prema Đilasovom svjedočenju, ponudio ostavku. To je bilo jednom od tri puta kad je nudio ostavku. Ovaj put je bilo sasvim sigurno iskreno. Ali su i Đilas, i Kardelj, i Ranković i cijeli politbiro zaključili da bi to bilo glupo, jer bi onda Rusi shvatili da je to priznanjem krivnje i vjerojatno bi digli ruke od Jugoslavenske partije. Treći put je prema Krležinom svjedočenju digao ruku, odnosno vjerovao da je stvar izgubljena 1942. kad je situacija na ratištu stvarno bila za jugoslavenske partizane vrlo teška. Što se tiče ovoga svjedočenja iz Drvara, mislim da ga je objavio samo Božo Pirjevec. Nisam siguran da li je ono istinito ili nije. Ja ga u knjigu nisam uvrstio jer mi se učinilo da nije potvrđeno iz više neovisnih izvora. Mislim da ono proizlazi prije svega iz svjedočenja bračnog para Ranković, ali u tom smislu nije bilo dovoljno drugih, kako bi rekao, dovoljno podrške u izjavama drugih sudionika te bitke u Drvaru. On se tad stvarno izvukao kroz iglene uši. Da je Hitler poslao Skorzenija, a Skorzeny je otpao za tu akciju zbog toga što je između tri njemačke obavještajne službe bila velika konkurencija. Tito bi vjerojatno prošao lošije, jer su ga Njemci napadali odozgo sa groblja, a ne odozgo sa brda. Dakle, da je bila postavljena, da je desant bio izvršen na brdu, Tito se ne bi mogao izvući iz te pećine. Da li se on htio predati ili ne, ne znam. Ali evo, mnogi naslednici na rušenjama Jugoslavije, imitirali su Tita. Tuđman je oblačio generalske uniforme, imao je protokol kao Tito i Milošević je pokušavao da bude neutralan most među istoka i zapada. Mnogi su želeli da gospodare nesvrstanima, da budu neki jezičak na vagi kao što je Tito bio. Jel može Titova uloga da se ponovi u današnjem svetu? Sad se narod navelike pita ko će nama da zameni Tita. Slobodane, ime ponosi to, ti si nama sada novi Tito. Tuđman je bio do te mjere fasciniran Titom, u kojemu je imao uglavnom 80% pozitivno mišljenje, da je Miko Tripalo svjedočio kako ga je jedan put na Brijunima vidio kako se Tuđman kupa u Titovim kupaćim gaćama. Vučić je prije 2 dana rekao da je u Srbiji napravljeno toliko autocesta koliko nije bilo ni za vreme Tita ili otprilike tako nekako. Tito je bio proizvod, dakle on je s jedne strane jedinstvena ličnost, s druge strane je bio proizvod jedinstvenih povijesnih okolnosti. On je već par godina nakon razlaza sa Rusima shvatio da će kao umiljato janje sisati dvije majke i da će ekvilibriranjem između Rusa i Amerikanaca zapravo postići najveću moguću korist za svoju državu. Pokojni Mihajlov je rekao, nisam čitao taj doktorat na kojeg se on poziva, ali da su Amerikanci Titu dali za njegova života $100 milijardi bespovratne ekonomske pomoći. Samo ona izložba oružja u Pivki koja je organizirana prije par godina pokazuje da je to oružje koje je dobio bilo vrijedno otprilike 7 milijardi današnjih eura. Dakle, on je dobio 399 tenkova Patton, 400 Shermana, dobio je 400 mlaznih aviona, masu Thompsona, cijeli niz džipova i tako dalje. Dakle, Tito je strahovito vješto ekvilibrirao u tom svijetu. Sa Amerikom je čuvao nesvrstanost, odnosno državnu suverenost, a sa Rusima je čuvao socijalizam. Mislim da takva situacija nije ponovljiva. Vučić u onoj mjeri u kojoj je to danas moguće sa manjom državom nego što je ona, pokušava na neki način na globalnoj sceni oponašati tu politiku i imam dojam da mu to dobro ide. E sad, kakvi su komentari u Zagrebu, ovdje u Beogradu, malo pa se krene na Tita, sećamo se kako je Šešelj sa Gogovim kolcem jurišao na Titov grob, na kuću cveća. Tu je bio jedan rov kojim je sa gardom komandovao Veselin Šljivančanin, a za jednim od mitraljeza bio je aktualni hrvatski predsjednik Zoran Milanović. Hrvatska je kao jabuka koja se presječe po pola. Dakle, pola Hrvatske i danas obožava i divinizira Tita sa dobrim razlozima. Tito je, po mom mišljenju, otac Hrvatske države, jer je on stvorio Hrvatsku u ovim granicama. Dakle, danas se jako, mnogi desničari u Hrvatskoj kažu Pavelić bi vratio Istru i Dalmaciju i tako dalje. To je smijurija. Dakle, Hrvatska danas ne može izaći na kraj sa Slovenijom oko Piranskog zaljeva koji je jedan lavor. Tito je na mirovnu konferenciju u Parizu o razgraničenju poslao svoje daleko najbolje pravnike i ne samo to, nego oni poslao tenkove u Istru, braneći ono što je bila tadašnja jugoslavenska zona interesa. Pola Hrvatske, ili manje od pola, zapravo Tita zdušno mrzi i kad je nedavno gradonačelnik Beograda predložio da se Titovi posmrtni ostaci prenesu u Hrvatsku, gradonačelnik Kumrovca i jedan dio osvještenih ljudi je rekao da, super, to je odlično, Tito je brend, to bi nam jako dobro došlo. Kumrovec godišnje posjeti 100.000 ljudi, to je malo mjesto. Jedini koji su bili protiv vraćanja Tita u posmrtnih ostataka je bio Domovinski pokret Ivana Penave. Ali evo, imamo situaciju da od svih muzeja, od svih kulturnih institucija u Srbiji, u Beogradu, najposjećeniji je Titov grob. Ljudi dolaze iz Zagreba, iz Slovenije, iz Sarajeva i žele da posjete Titov grob i Cecinu kuću. To su najveće dve atrakcije. Nije ni Narodni muzej, ni bilo koja druga muzejska institucija. Pa meni je Ivo Sanader u jednom od interregnuma između svojih zatvora i pritvora, dakle kad već više nije bio premijer, rekao da on osobno nikad ne bi mijenjao Trg maršala Tita u Zagrebu koji je smijenjen zahvaljujući Zlatku Hasanbegoviću, tadašnjem ministru kulture, i Milanu Bandiću koji je bio titoista, ali je bila u pitanju gola koža politička. Dakle, Sanader mi je rekao da on trg maršala Tita ne bi nikad mijenjao i pitao me, a znaš li zašto? Rekao sam, zašto? Kazao je, zbog hrvatskog državnog interesa. Dakle, kad god je meni, rekao je Sanader, bila potrebna podrška u Vijeću sigurnosti, u Ujedinjenim narodima, bilo gdje. Ja bi nazvao Budu Lončara, Leku Lončara, rekao mu, Leko, zove ove tvoje nesvrstane prijatelje, i ta bi podrška bila u rekordnom vremenu isposlovana. Tito je dalje brend koji uz, ne znam, Šukera i par sportaša, Đokovića i Jokića, živi u Kini, u Indiji, u Africi i tako dalje. I kako bih rekao, neobično je da je Hrvatska iz posluvičnog oportunizma, Hrvatska je jedna, kako bih rekao, vrlo domobranska sredina koja se izbjegava zamjeriti, otići bilo lijevo, bilo desno. Pokojni profesor Zoran Kravar jedan put rekao da Hrvati imaju ogroman centar koji je politički difuzan i slabo organiziran i jako razvijena i dobro organizirana krila lijevo i desno, dakle partizansko i ustaško. Dakle, u toj konstelaciji Tito uopće nije iskorišten onako kako bi trebao. Od Brijuna do Kumrovca, Zagreba. On je nešto što se može jako dobro komercijalizirati. Kad je 60. godina Che Guevara dolazi u Rijeku tražiti od Tita oružje, tražio je 2 autograma. Jedan za sebe, Titova, a drugi za Fidela Castra. Tito je tom prilikom, i to ima jedno cijelo poglavlje u mojoj knjizi, prilično izigrao i druga Fidela i druga Chea, jer je on već imao dogovor sa Amerikancima, i onda su kasnije otvaranjem arhiva Kubanci shvatili Batistinih da je zapravo Tito već imao dogovor o isporuci oružja režimu Fulgencija Batiste, a ne Che Guevare. Ali stenogram tih razgovora sa Che Guevarom pokazuje koliko je Tito bio jedan zapravo majstor perfidije. On je bio užasno vješt pregovarač i premda nije imao visoko temeljno obrazovanje, bio je beskonačno inteligentan čovjek. Evo, kad ga je pitao Willy Brandt šta bi bilo s njim da je otišao u Ameriku kao što je kao radnik koji je bio probni vozač u Mercedesu, da je otišao kao gastarbajter, on je rekao ja bi sigurno bio milioner. On bi se snašao i u toj Americi. Da, to je u svojoj knjizi objavio Ivan Ivanjik, koji je nedavno umro, koji mu je bio prevoditelj. Tito je dosta muljao da je 20-ih htio otići u Ameriku dizati revoluciju. Iz ovog odgovora kojeg je dao u Njemačkoj se pokazuje da on u Americi bi imao prilično druge ambicije, osim ne dizanje revolucije. On je bio karizmatičan čovjek. Kako svjedoči Dobrica Ćosić, on je 4 puta dnevno mijenjao odijela, kvarcao se, jako je pazio na gebis, pazio na svoj izgled, farbo je kosu, crveno i tako dalje. Kad je 1948. pisao referat na partijskom kongresu nakon raskida sa Sovjetima, taj referat je imao nekih 600 stranica. Čitao ga je 8 sati. Ja moram priznati da bi ispustio svoju grešnu dušu, da moram napisati 600 strana i čitati ih 8 sati na nekom partijskom skupu. On je ulagao ogromnu energiju u zavođenje ljudi. Više se koristio makijavelevski govoreći ljubavlju nego silom, iako naravno nije se sustezao ni od upotrebe sile. Dakle, kad je micao Rankovića, on je zvao Dobricu Ćosića u njegov kabinet i 2 sata ga je nervozno pušići nagovarao da on preuzme CK Srbije. Tvrdio mu je da će Krleža preuzeti borbu, ali Ćosić je rekao da je on pisac i da on to neće. Nakon toga je opet uložio ogromnu energiju da na to nagovori Koču Popovića, vjerojatno najinteligentnijeg i najkarizmatičnijeg među srpskim političarima te generacije i tog vremena. U organizaciju onog famoznog brijunskog plenuma je organizirao silnu energiju. 3 službenika iz Zagreba su došla po noći specijalnim letom da provjere veze koje su vodile od Titove rezidencije prema Rankovićevoj, da nađu takozvane prislušne uređaje i tako dalje. Dakle, njemu ništa nije bilo teško. Kad je Ljubodrag Đurić došao njemu nakon zatvora kojeg je služio zbog poznate seks afere, Tito ga je sat vremena nagovarao, odnosno zavodio ga je pokazujući mi gdje su sve bili prislušni uređaje koje je Ranković postavio, A kada je Đurić pokazao da mu ne vjeruje, onda je digao ruke i nastavio dalje. Dakle, Tito je bio zavodnik, bio je šarmer, bio je, kako bi rekao Petan, bio je veseli diktator, ili što bi rekao Krleža, bio je diktator koji je vladao demokratski. On je cijelo vreme u toj Jugoslaviji bio plesač na žici. Mi vidimo danas, evo, gospođa Brnabić je prije mene govorila tu o prijetnji atentatu na Vučića u Srbiji, koja je prilično homogena država. Hrvatsko je teško voditi, navijači Dinama i Hajduka se tuku, to su već pravi mali ratovi. Tito je vodio državu koja je imala 6 republika, puno naroda i nacionalnih manjina i umro je u krevetu. I umro je sretan, slavljen i od Srbije i od Hrvatske i od cijelog svijeta. Dakle, bila je to jedna potpuno veličanstvena karijera i kad sam pisao tu knjigu o Titu, ja sam zapravo mislio napraviti self-help. Self-help koji bi govorio kako napraviti karijeru, kako steći naklonost ljudi, kako izdržati do kraja, kako se ne razboljeti, kako savladati psihosomatska iskušenja. Jer je Titov život sam po sebi zapravo najbolji self-help koji je ikada ispisan. Hvala vam, Borise, najlepše. Evo, mi smo prikazali. Kad budeš dolazio u Beograd, idemo zajedno na Titov grob u Kuću 3, a pre toga u ovu emisiju. Hvala. Hvala najlepše. Evo, mi smo gledalcima pokazali ko je zainteresovan da pročita sve ono što nikada niste čuli. Evo, beogradski izdavač, porta Libris, evo, ima i zagrebačko izdanje. Dva iz 2 dela. Hvala vam najlepše.